Nakon posjeta školama u općinama Odžak i Domaljevac-Šamac, veleposlanik Kraljevine Norveške u BiH Olav Reinertsen boravio je i u Orašju gdje je otvorio novoizgrađene prostorije dječjeg vrtića Pčelica. Norway together with UNDP. Mi ispred norveškog veleposlanstva zajedno s UNDP-om kroz EGG projekt, odnosno projekt boljom upravom do bržeg ekonomskog rasta, radimo na podršci obrazovnim institucijama u Bosni i Hercegovini. I ovo je jedan projekt koji mi pokušavamo omogućiti djeci i mladima da budu bolje i modernije pripremljeni za jedno modernije tržište rada. Mi se sada nalazimo u vrtiću. Danas sam bio u posjetu nekim školama koje djeca pohađaju do 18. godine. Nakon toga će ići na fakultet, kasnije će netko od njih možda upisati magisterij, a nakon toga slijedi potraga za posao. Moja ideja je da ti mladi ljudi kada dođu na tržište rada tražiti posao, taj posao trebaju naći u Bosni i Hercegovini, a ne u Norveškoj ili nekoj drugoj evropskoj zemlji. Usluge vrtića Pčelica trenutačno koristi 76 djece, a otvaranjem dodatnih prostorija riješit će se problem nedostatka kapaciteta i omogućiti upis novih polaznika. Trenutno smo otvorili dvije nove moderno opremljene prostorije gdje ćemo moći ugostiti 32 mališana, odnosno 12 djece jasličke dobi i 20 djece preškolskog uzrasta. Ovaj projekt je od iznimnog značaja za cijelu našu zajednicu, kako za roditelje i za djecu. Radni posjet Županiji Posavskoj veleposlanik Reinertsen okončao je sastankom s predstavnicima županijske vlade.